Veselo je bilo, dakle, u Saboru često je tako. U studiju mi se pridružuje zastupnik Mosta Zvonimir Troskot. Dobar dan, dobrodošli. Evo, kako ste vi zadovoljni raspravom o vašem prijedlogu? A prije svega, dobar dan vama i vašim gledateljima. Što se tiče same rasprave, mislim da je ona nije više ni mjesto ni vrijeme iz razloga što bi taj referendum stvarno trebalo raspisati. Nije tu bitno šta misli opozicija, nije bitno šta misli oporba. Bitno je da je 800.000 potpisa predano, da je 10 volontera 800.000 potpisa pregledalo u 20 dana, što znači da je svaki volonter pregledao 4.000 potpisa i da se sad taj ritam efikasnosti prebacio na vladu. Uprostite, koliko ste rekli volontera da je brojalo? Desetak uh-huh. volontera, ali čisto radi matematike možete staviti 10. Kroz 20 dana je prebrojalo 800.000 potpisa i sada se zapravo vidi ta neefikasnost vlade iz razloga što vidjeli smo kad je bilo i postavljeno zastupničko pitanje gospođe Selak Raspudić premijeru Plenkoviću, vidjeli smo da je zaposleno negdje oko 8.000 ljudi u zadnjih 4 godine u javnoj upravi. Dakle, upravo tih 8.000 ljudi da prebroji te potpise, taj proces je gotov u 3 dana. Dakle, ovi argumenti koji su stavljani sa strane da je demokracija, procedura i tako dalje, da. Međutim, ako su vladajući stavili proceduru da se treba po teškim uvjetima skupljati potpise u 15 dana, ukoliko su volonteri od njih 10 uspjeli prebrojati potpise, OIB-ove, sve sortirati i tako dalje u 20 dana, mi ne vidimo zašto vlada toliko dugovlači, osim što ima politički cilj, dakle da se to što više odugovlači i da jednostavno volja naroda kao takva ne bude usvojena. Pitanje za vas, dakle već vidimo i u vladi imamo rasprave, odnosno u stožaru, o tome trebali ukinuti COVID potvrde ili ne. Vidjeli smo da su neke europske zemlje krenule tim putem. Imali smo u jednom trenutku izjavu gospodina Capaka, koji je ravnatelj Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, da o tome treba razmišljati. Odmah poslije toga šef stožara Božinović kaže ne. Znači, rasprava o ukidanju COVID potvrda je već debelo i u samom stožaru. Vjerujete li vi da će vlada prebrojati vaše potpise, potpise koje su dali građani, prije nego što i sama donese odluku o ukidanju COVID potvrde? Mi to vjerujemo iz razloga što na kraju dana i taj referendum je samo zapravo bio pokazatelj da narod kao takav nije bio zadovoljan sa načinom kojim se upravljalo krizom. To je ključ. To pokazuju, dakle, sve zapravo stranke, odnosno sva opredjeljenja su zapravo potpisivali taj referendum. Cijepljeni, necijepljeni, dakle, svi su potpisivali iz razloga što nisu bile jasne smjernice i bilo je jako puno duplih poruka, kao što vidite i sada, da prošli tjedan dolazi gospodin Bačić pa kaže javno da je u COVID potvrde bilo uvedeno samo iz jedinstvenog razloga da se navede ljude na cijepljenje. Onda gospodin Capak kaže da se već ukidaju COVID potvrde, a s druge strane onda gospodin Božinović to ukida. Glavna poruka, zapravo koja se i vidi iz ovoga svega, je da gospodin Božinović, koji nema veze sa epidemiologijom, i dalje vodi stožerokraciju, s čime narod nije zadovoljan. I na kraju dana, kad se podvuče linija, osim što tražimo da se što prije provede volja naroda, da se vidi odgovornost, posebno nad veom tajnosti koji se nalazi nad nabavkom medicinske opreme. Ono što je još jako zanimljivo jeste informacija koju sam nedavno dobila, a to je da će idući tjedan, već u utorak, Ustavni sud ponovno raspravljati o jednom setu zahtjeva za propitivanje, između ostalog i COVID potvrda, tako da bi stav Ustavnog suda o tome trebali Sabor ili ne odlučivati o COVID potvrdama mogao biti poznati prije nego što možda vaše pitanje ode na Ustavni sud. Dobro, što to očekujete? Dobro da ste ga spomenuli, iz razloga što je Ustavni sud čekao za izjašnjavanje sa COVID potvrdama. Sjetite se da je donosio već određene odluke na dan prije nego što je krenula referendumska inicijativa ili se otprilike to poklapalo. Što znači da imali su toliko vremena za donijeti takvu odluku. Jednom kada je narod izašao na ulice, odnosno počeo izlaziti na ulice i izjašnjavati se da se jednostavno sa takvom politikom, niti Ustavnog suda, namjerno kažem politikom, niti stožera, a niti vlade koja stoji iza oba dva parapolitička tijela, narod se ne slaže. I u tom smislu, dakle, zavlačiti 410.000 ljudi s jedne i s druge strane inicijative koje su potpisivali je i protudemokratski i protuustavno. Još jednu temu sam htjela danas proći s vama, to je inflacija. Jučer je guverner Hrvatske narodne banke Boris Vujčić rekao u intervju u Novoj TV da zapravo očekuje inflaciju ove godine i do 5%. Prije 17. siječnja mi se čini da je HNB izašao sa prognozom da bi mogla biti 3,5 do 4. U listopadu su tvrdili da će se ispuhati na 2%. Po vama, je li riječ o
tome da HNB ne radi svoj posao dobro, pa tako mijenja ovaj svoje procjene, ili jednostavno ono što se globalno događa toliko nepredvidljivo danas da je inflacija ta toliko galopirajuća da se procjene mijenjaju iz tjedna u tjedan? Jako dobro pitanje. Mi smo na to odgovorili na način da je gospođa Selak Raspudić ranije još pozvala guvernera Vujčića u Sabor, gdje smo već vidjeli da projekcije HNB-a neće biti jednake i projecirali smo puno veću inflaciju i doveli smo u pitanje zapravo i ulazak u eurozonu, s obzirom da je to i nominalni kriterij ulaska u eurozonu. Ne da se mi samo s time ne slažemo, nego jednostavno se gura nespremnu državu u tako jedan veliki šok kao što je ulazak u, odnosno prihvaćanje nove valute. A vidjeli ste i sami na vašoj televiziji bivši guverner Slovenske narodne banke rekao da je njihov ulazak tada još 2007. i 2008. kada nije bila ovakva recesija i porast cijena, izazvao porast cijena u Sloveniji negdje oko 8 do 10%. Sad zamislite, dakle, imate monetarni učinak iz razloga što se je pumpao novac i upumpavao u gospodarstvo koji zbog nekog razloga nama neshvatljivog uopće ne dolazi do poduzeća. Dakle, glavni cilj je bio napumpat novac, staviti ga u gospodarstvo koji stoji kod vlade ili se isplaćuje kroz ove programe iz Europske unije, u primjerice izgradnju Trga pravde. Sad zamislite koliko je to loša ekonomska politika kada vi za vrijeme najveće ekonomske krize financirate pola Pelješkog mosta za Trg pravde koji neće apsolutno donijeti ničemu, odnosno poboljšanju. Otvorili pitanje europskih fondova, još evo pitanje za kraj. Upravo ta ogromna sredstva koja dolaze i kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti i kroz sam financijski proračun Europske unije i onda još kroz ovaj fond solidarnosti trebali su biti temelj oporavka i otpornosti Hrvatske, kao što samo ime kaže. Međutim, ovih tjedana suočavamo s činjenicom da nećemo dobiti produženje roka za obnovu Zagreba iz fonda solidarnosti i da je rok definitivno lipanj ove godine. Vjerujete li vi da ili možemo dobiti produljenje ili da se doista može, kako to kaže resorni ministar Horvat, do zadnjeg centa potrošiti do lipnja? Mi bismo voljeli vjerovati da će oni povući sva sredstva iz Europske unije, međutim nije to samo problem promašenih rokova, što je ozbiljan procesni problem, nego vam je problem da novac koji smo mi povlačili i dobili bespovratna sredstva iz Europske unije su uloženi primjerice u javne projekte kao što je aglomeracija ili recimo ovaj Trg pravde ili određene skele na određenim rijekama, a s druge strane taj novac su zemlje poput Danske i Italije iskoristile da bi financirale privatnicima, doslovno financirale, dakle, i četvrtu generaciju, digitalizaciju, postrojenja i tako dalje, s čime su napravili situaciju da novac iz Europske unije će dovesti do rasta konkurentnosti Danske i Italije jednom kad prođe kriza, a mi ćemo na kraju dana imati novac koji je uložen u aglomeraciju gdje i sam Olaf i vidite i tužitelji i svi pokazuju da je jedan od najvećih zapravo načina pranja novca. Tako da tu je naša bojazan, dakle, da i taj europski novac zapravo neće biti uložen u projekte koji će donijeti takvu jednu kapitalnu dobit, koji će ostaviti poslove gdje ćemo se onda sa većim dohotkom, to je jedna od politika, boriti sa inflacijom. Gospodine Troskot, hvala puno na dolasku u N1 studiju Živo. Hvala i vama.